Kratko ćemo vam predstaviti naš program. Predstavit ću svakog govornika prije nego što ga, kad ga prozovem. U svakom slučaju, evo, Opatija nastavlja sa svojom manifestacijom Opatija Advent, koji je prije nekih 6-7 godina krenuo onako pomalo i sada je već postao stvarno jedna od manifestacija koja privlači veliki broj posjetitelja, koja je prepoznata i u Hrvatskoj i izvan Hrvatske. Za početak, evo, prvo ih zamolio gradonačelnika gospodina Fernanda Kirigina da nam on kaže par riječi. Evo, na samom početku pozdravljam sve predstavnike medija. Ja ću biti taj koji će najmanje danas govoriti, jer tu imamo dosta sugovornika, ljudi kojima se ja odmah zahvaljujem u ime grada Opatije što smo se ponovno okupili i ponovo stvorili uvjete da se ispriča još jedna prelijepa adventska priča, adventska opatijska bajka sa najljepšim adventom uz more. Vjerujem da će to biti i tako ove godine. Nakon odlične posezone, dobre sezone i jako dobre predsezone, vjerujem da će 12. mjesec biti isto tako dobro posjećen i da će hotelijeri jako dobro raditi, također i ugostitelji. I vjerujem da će to biti jedna prelijepa opatijska priča. Još jednom zahvala svima onima koji ćete sad moći i čuti i koji će vam sve pojasniti. Startamo prvoga, danas će već biti nešto, ali to prepuštam drugima. Hvala gradonačelniče. Evo, ja ću samo par uvodnih riječi. Imamo nekoliko lokacija u gradu koje su žarišta odvijanja adventa i na njih se naravno nadovezuju naše hotelske kuće, kavane, ugostitelji sa svojim programima i ponudama. Ono od kuda krećemo je svakako Park Anđolina, koji se pretvara u jedno bajkovito mjesto. I tu ću zamoliti gospodina Petra Bandu iz Parkova Opatija da nam par riječi kaže o dekoracijama koje su postavljene u parku i oni već više od mjesec dana marljivo rade kako bi za 1.12. bili spremni i upalili rasvjetu i pretvorili Opatiju u jednu bajku čarobnu. Petre. Može. Pa evo ovako, znači mi smo praktički već gotovi sa dekoracijom, ono što će se danas testno palimo da provjerimo da li sve radi. Sljedeći tjedan imamo final touch na svim dekoracijama. Što se tiče dekoracija, ostaje sve kao i prošle godine, s time da ove godine uvodimo jedan mali novitet, odnosno napravili smo jednu stazu kroz koju ću vas vrlo rado i provest kasnije, koja je drugačija. Jer smo išli tako da najmanje opterećujemo stabla i sa lampicama i sa strujom i tako dalje. Tako da, to nam je kao jedna mala najava za sljedeću godinu kada razmišljamo o malo drugačijem adventu i 180. obljetnica turizma u Opatiji, tako da evo, to nam je jedna mala najava. Imate puno tih lampica? Pa dosta. Puno lampica je, ali sve u principu nekako najviše koncentrirano na Anđelinu. Kao jedan, rekao bih, kao nekakav zapravo središnji trg, kako Opatija nema svog središnjeg trga, onda je zapravo Park Anđelina središte života i srce grada Opatije. Hvala Petre. Hvala. Dalje bih najavio gospodina Erni Gigante Deškovića, ravnatelja festivala Opatija. U principu Ledena čarolija je među prvima krenula još prije nego što je Opatijski advent krenuo, pa evo, Ernina može nešto reći o programima koje je organizirao festival Opatija. Zahvaljujem na najavi. Dakle, mi u stvari radimo 4 lokacije. Volimo sami sebi tepati da je to duša i Opatijskog adventa. Jedno od njih je svakako Ledena čarolija, dakle ljetna pozornica koja kreće ove godine 8.12. i prati sve kraj dječjih praznika. Znači, mi idemo sa tim programima sve do 7.1.2024. godine, tako da u biti naš advent je i duži od uobičajenog adventa.
kada ljetna pozornica postaje mjesto zabave, veselja, veliko klizalište. I ove godine smo nadogradili priču, usmjerili je maksimalno prema djeci, stavili u funkciju veliku ljetnu pozornicu da će svaki petak, subotu i nedjelju tijekom cijelog 12. mjeseca biti živi glazbeni program, nedjeljom prije podne programi namijenjeni djeci, a poslije podne i predvečer programi namijenjeni odraslima. Počinjemo dakle 8.12. sa svečanim otvaranjem gdje će biti puno zabave i veselja. Na to dolazi naša priča Šporer bajka, znači dječji programi u Šporeru koji vikend nakon otvaranja ljetne pozornice kreće sa dječjim programima subotom i nedjeljom, vikendima koji su u popodnevnim satima obzirom da su prije podne dječji programi na ljetnoj pozornici. Tako da doista roditelji imaju za zabavu i prije i poslije podnevnim satima tijekom svih vikenda u prosincu. Naša treća lokacija je Centar Žerve, gdje također imamo mnoštvo događanja, evo izdvojit ću van cijeli niz svečanih nastupa, koncerata, Opatijske osnovne škole, osnovne škole za okruženja, baletne škole Vežica i naravno 21.12. svečani novogodišnji koncert 4 tenora sa posebnim programom u Centru Žerve. I četvrta zadnja priča je naravno i sam doček nove godine, gdje imamo doček nove godine, dječji doček nove godine koji nam kreće u 11 sati da u podne dočekamo novu godinu sa našim najmilima, sa našom dječicom na ljetnoj pozornici i nakon toga središnji doček nove godine ispred gradske tržnice koji kreće sa bogatim programom od 9 sati nadalje. Zaista nam je drago da smo opet ovdje zajedno sa vama treću godinu za redom. Dakle, mi smo Xmas Street Lungomare Advent, nalazimo se ispod hotela Savoy na šetnici Lungomare, najljepšoj šetnici uz more. Mi startamo već večeras, dakle u 19 sati danas mi krećemo sa otvorenjem našeg adventa. Za dobru zabavu i odličnu svirku pozabavit će se znači, dečki iz Delboys benda, a naše male ručice pobrinut će se za fine, ukusne, tople delicije kako u naša tri ugostiteljska objekta, tako i na našim adventskim kućicama. Kao i prethodne dvije godine, i ovu godinu imamo bogat glazbeni program. Dakle, Delboys band, duo Delboys, Damir Komnenović, tamburaški sastav Fontana, Konst Akustik, The Janitors, DJ Super Saiyan, Politics, Bosco, DJ Marin i još mnogi drugi. Također imamo i animaciju za djecu, za to će se pobrinuti naši animatori, najveći veseljak ovog adventa naš djed Božićnjak i plesni studio Jim Dance s Kastva. Pored svega toga imamo predivne božićne adventske fotopointove. I to bi bilo to. Dakle, dođite, zabavite se, uživajte zajedno sa nama, povedite sa sobom svoje najdraže, najmilije, napravite najbolje fotkice, objavite ih na našoj Instagram stranici i pratite nas na portalima jer bit će još mnogo iznenađenja za naš advent koja nećemo otkriti danas. Puno hvala. Božićna bajka u Parku prirode Učka je tradicionalna manifestacija koja je prošle godine dobila jedno novo ruho zahvaljujući novom centru za posjetitelje Poklon, tako da ćemo i ove godine na tom prostoru imati jedan mali adventski trg. Ono što je svakako najprepoznatljivije u Božićnoj bajci je kuća djeda Božićnjaka koja će biti i ove godine u kojoj će djed Božićnjak darivati najmlađe posjetitelje. Uz to prepoznatljiva i vožnja kočijom, a od noviteta i ove godine imamo mali adventski sajam na kojem će se predstaviti lokalni OPG-ovi sa svojim proizvodima i rukotvorinama. Uz to pripremili smo i bogati program u samom centru za posjetitelje, tako da će se za cijelo vrijeme odvijanja programa održavati kreativne radionice. Imamo interaktivnu izložbu sa temom zaštite prirode, a bit će sadržaj i za one starije, znači u šatoru će biti bogata gastronomska i ugostiteljska ponuda. Program traje 3 dana od 15. do 17. prosinca. Evo kažem, program je prilagođen svim generacijama, ali svakako onim najmlađima najviše. Meni je velika čast da u ime moje udruge Opatijski kukali možemo doprinijeti ovoj velikoj manifestaciji Adventu Opatiji. Mi slavimo 20 godina našeg kontinuiranog djelovanja u moru, a uvijek pozivamo naše goste, turiste da nam se pridruže u jednoj fantastičnoj atmosferi, jednoj energiji gdje nudimo čisto zadovoljstvo, pozitivu i zdravlje, ono čega vjerujem nema nigdje na Mediteranu. Naša je poruka, dođite u Opatiju zdravi i otiđite još zdravi.
Dobar dan svima. Pa mi ove godine smo zaduženi za adventsku zabavu ispred paviljona Jure Šporer, kao i prošle godine smo isto imali priliku organizirati advent na istoj lokaciji ispred paviljona. Ove godine smo malo što se tiče dekoracija promijenili priču. Nadam se da ćemo vas svih očarati našom novom pričom. Pa nemam šta puno reći. Imamo mjesec dana događanja, muzike uživo. Otvaramo advent na Šporeru 1.12. sa nastupom Super Cover Benda. Za novu godinu nam sviraju Del Boysi i u međuvremenu puno muzike uživo, dobre zabave. Program Juli Burnja Hotel St. Vilas također počinju 1. prosinca, znači drugi petak. Veseli nas je zapravo, spremne su sve naše poznate lokacije i ove godine će najveći broj programa se odvijati u našim kavanama Imperiale Strauss. I ove godine ćemo sve naše goste iznenaditi ponudom na našim adventskim kućicama, tako da se na njima mogu probati i neki tradicionalni specijaliteti iz ovoga kraja, ali i neki poznati adventski specijaliteti koji se mogu probati i u nekim drugim europskim metropolama. Tako da će tu biti i grašnjaka i trdelnika i naravno kobasica u pecivu i sve ono što se zapravo veže uz advent. Naravno u hotelu Ambasadoru, u fine dining restoranu Kubo može se doživjeti jedno malo drugačije i posebnije iskustvo sa posebnim adventskim degustacijskim menijem. Mogu spomenuti i posebne tretmane u našim wellness centrima. Sve to naravno prate i glazbeni programi svaki vikend u prosincu, radionice za djecu u vrijeme Božića. I evo već sada možemo najaviti da imamo dobre najave i za novogodišnje praznike. Biće otvoreno 11 naših hotela, tako da evo zaista nadam se da će ovi rekordi i ove godine biti dostignuti. Hvala. Kolega. Dobar dan svima. U ime Luminor Hotel Collectiona, konkretno Hotel Bristol. Ove godine, evo već smo sad završili sa pripremama i uređenjem. Svaki vikend biti će nastupi uživo. Ono što bih htio istaknuti je da 15. 17. 12. imamo bachata party. 23. 12. će biti Latin Salsa party u hotelu. Pripremili smo božićni foto corner na terasi hotela Bristol. Zatim, što se tiče ugostiteljske ponude, ono što bih htio istaknuti je da smo nedavno ugovorili suradnju sa austrijskim Sachersom, tako da u ponudi imamo Sacher torte. Prodaju se u komadu, znači za degustaciju, ali i cijelu tortu se može kupiti. Što se tiče dodatnih ponuda, naravno za djecu imamo i igraonicu, tako da evo za svakoga po nešto, pa se nadam da će nas svi posjetiti. Hvala Marko. Evo, Roko, na kraju. Šećer na kraju, dobro da svima. Jedan od najmanjih hotela na Rivijeri. Mi već intenzivno radimo od kraja 9. mjeseca na destinacijskoj promociji. Jedan veliki događaj je naravno advent u Opatiji. Nama je bitno da promoviramo prije destinaciju, uz to se onda mi složimo sa našim ponudama. Naše ponude za Božić, evo, naša božićna dekoracija je gotova, posjetite nas, stvarno je jako lijepa. I tako smo i napravili različite pakete, ne samo u smislu smještaja, mi imamo adventski vikend paketi koji uključuje noćenje, različite popuste u wellnessu i još late check-out u nedjelju koji uključuje jedan božićni ili adventski ručak. Također imamo tematske večere u našem gourmet Nobiljon restoranu koji se vezu za advent i za Božić uz živu muziku i naravno i onda na kraju godine naš tradicionalni doček nove godine već isto priprema i prodaje ide dobro i nadamo se ili bit će kao i prošle godine jedna uspješna podsezona uz opatijski advent. Hvala. Možete završiti na vaše ime?